Znamo odgovore, ali se pitamo. Da li je to Bosna i Hercegovina koju su se borili hrvatski branitelji i utkali svoj život u njenu slobodu i u njene temelje? Da li je to pravna, da li je to demokratska država? Odgovore znamo. Svjedočili smo uvodnim izlaganjima, spomenuto je nekoliko puta. Živimo u Bosni i Hercegovini kao državnoj zajednici tri konstitutivna naroda. Imamo potpunu, nepravednu, ustrojenu Bosnu i Hercegovinu. Tri naroda, dva entiteta. Imamo stalne nasrtaje na naša ustavom zajamčena prava, prava konstitutivnog naroda. Ali, dragi prijatelji, poručimo im sa ovoga mjesta. Bosna i Hercegovina je i naša domovina. Domovina hrvatskog naroda i samo takva može imati sigurnost, opstojnost i budućnost. Mi i vi moramo cijelo vrijeme zdravim argumentima, otvorenog čistog srca i bistrih očiju tumačiti, objašnjavati i dokazivati zašto je ova cijela hrvatska priča epopeja s elementima tragedije, ali i rapsodije u Bosni i Hercegovini poštena, ispravna, zašto je to pravi put i zašto smo na pravoj strani povijesti. Bez hrvatske vojske, bez hrvatskih gardijskih brigada, bez hrvatskih domobranskih postrojbi, pukovnija, bez gardijskih brigada Hrvatskog vijeća obrane, domobranskih brigada Hrvatskog vijeća obrane, Bosna i Hercegovina ne bi bila oslobođena, Bosna i Hercegovina ne bi završila krvavi rat i okupaciju, Bosna i Hercegovina danas ne bi bila cjelovita država.